pokazujemo način upotrebe hladnih topionika za topljenje voska. Imamo dve vrste hladnih topionika koje pravimo. Jedan je veći, u koji staje 18-20 okvira, a ovaj drugi je manji, koji staje 12 LR okvira i 15 AŽ okvira. Način upotrebe parnog topionika je sljedeći. Ovdje stavi se parni topionik na stalak, onda u parni topionik se saspe 20 litara vode, 20 litara vode, ovo vam je ovdje mjerač, kad vam ovdje počne curiti voda, znači da je dovoljno vode u parnom topioniku. Ovo vam je mjerač gdje kontrolirate količinu vode u parnom topioniku. Dalje, druga operacija, stavite tepsiju u parni topionik. Ovo vam služi da vosak koji se cijedi izlazi kroz tu tepsiju u srednju pipu. Onda iza toga stavlja se koš koji je popunit sa ramama koje treba pretapati. Stavljate ga u parni topionik. Nemojte samo zaboraviti, kad kupite novi parni topionik, ovo je samo izolacija koja se mora skinuti. Znači, to je samo zaštita dok ga ne počnete upotrebljavati. Kad smo to sve stavili u parni topionik, poklopimo ga sa poklopcem. Parni topionik poklopimo sa poklopcem. I spreman je za upotrebu. Možete ga koristiti sa brenerom. Stavite brener ispod parnog topionika na plin. Upalite brener i kada počne para izlaziti na ove detalje čoškove, onda se počne topiti i vosak. Ovdje se stavi jedna limena posuda. Je jedan način topljenja. Možete staviti bocu sa plinom, znači sa brenerom, a druga kombinacija je, možete imati nekakvu pećicu bilo kojega oblika, da stavite na nju parni topionik. I možete na drva. To je jeftinija kombinacija, a sad ćemo vam pokazati kako se to topi na drva, a isti je način topljenja i na plin. Samo što je na plin, kombinacija skuplja. Sad smo došli do drugog parnog topionika koji je isti kao i onaj prvi, novi. Ovo je već rabljeni parni topionik koji smo stavili na pećicu, jednu koju smo napravili na drva. I ložimo, evo, ovo je vrpa drva koja će nam biti dovoljno za 100 LR okvira, možda će i ostati, da se istopi. Isti onaj proces koji sam govorio, to je sada ovdje napunito 20 litara vode. Ovdje imamo koš. Koliko pa spustimo. Ovdje, evo, gledajte, sada to je 1 sat, pećica gori. Para već je počela voda ključat. Stavljamo ovaj koš koji smo napunili sa LR okvirima. Ovdje poklapamo ga sa ovim, morate imati rukavicu. Poklapamo ga sa ovim poklopcem. Gore stavimo posudu sa vodom. Posudu sa vodom koja nam se grije i poklopi ovaj, stisne malo poklopac. A voda nam treba kad voda u parnom topioniku ispari, onda nadoljavamo sa vrućom vodom ovdje kroz ovu dođu strane. Da ispari, a voda neće ispariti za jedno 60 LR okvira. Sad ovdje ima 20 litara vode. Ovo nam je mirač. Ovdje smo stavili u konus jednu posudu gdje nam curi vosak. Urelu vodu nadoljevamo kad usvali ovdje u ovu posudu.
koliko nam treba i dalje ostavljamo posudu sa vodom da nam se grije. To vodom ubrzavamo topljenje voska jer ne dosipamo hladnu vodu. I sad je počelo je topljenje voska. E, ovo su zadnje od tog okvira, pa ćemo vidjeti kako su proizlazili. Ovako malo se tresu. Evo ga, to su sve okviri koje smo stopili. Odi ovdje da pokažemo gostiru. Ovdje u košu je ostala sva voština, evo do tu je voština od 100 okvira, nije uopće vađena van. Sad su rame istopite, vratimo nazad poklopac i još 2 sata ložimo vatru. Evo drva koliko nam je ostalo od one vrpe. Još 2 sata ložimo vatru da ta voština se još bolje iscijedi i da se stegne u onima lavorima postojećima koje smo sada ovdje pokazali. A ovo je sve istopljeno od 100 okvira.